Evo danas ćemo raditi labuk, već smo o njemu pričali, znadete kako ide, a ove ćemo posvetiti Mariji. Možemo započeti. Presavinite papir po pola kako bismo dobili sredinu. Onda otvorite, pa lijevu stranicu, tako. Presavinite do sredine, odlično vam ide. I onda desnu. I eto, naš lab book je već spreman. Sada ćete na naslovnu stranu napisati kome je lab book posvećen, dakle Marija. I onda ćete zalijepiti cvjetiće i leptiriće. Možete, možete. Ili ko želi, može nacrtati. Molim. Na, tako je, tu na naslovnici, bravo. Eto, tako je, tu. Tu. Da, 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 tu možeš, gdje hoćeš, kako ti god hoćeš, to je tvoje. Dobro. Ime Marija možete ukrasiti, ne treba biti samo olovkom, možete ukrasiti kako želite.